Kažeš pozovi me. Pozovi me. I onda sam sletiš. Na list papira. Na list te velike knjige zvane život. Moj život. A sve vani, aleluja. Ja bih da je proljeće, ali nikako da stigne. Sve slijeće, odozgora, ono što mi ne bismo željeli. Non stop neka maglovita kiša. A ti, sav prpošen, tako nježan, tako bijel, tako čist, tako bistrog pogleda, tako volim te tvoje zjenice, koje sjaje. Govoriš da i ja tako sjajim, ne znam zašto se tako ne vidim. Kažeš, nema razloga da nemaš samopouzdanja. Ako se uzdaješ u mene, znaš da je moguće, sve ti je moguće. Sad kad znaš da nisi sama, da nisi kriva, kamoli da si luda, ne, nisi luda, nikad nisi to bila. Bila si samo takva među novonormalnima. A ti znaš da sve što je novo, pitanje je li normalno. Možda i je za njih normalno, ali kao što bi rekla jedna mudra žena, da li je prirodno? Vidiš, ta priroda te poziva kao što te i ja pozivam. Kao taj koji sam pozvan i pozvani, domaćin i gost uvijek u tebi. Sad znaš da smo jedno. Sad znaš da si jedno. I to je ono vrijedno. Vjeruj, to je ono najvrednije. Više nije važno da li si vrijedan, da li vrijediš nekome. Ne. Sad je važno da li u tebi vrije ono iskonsko, izvorno ja. Ja koji jesam. Vječan, bezvremen, svet. Koji jesam, sve to. Povezuj riječi. Otključavaj kodove. Dao sam ti privjesak na svoje ime. Spustio sam ti ključ da u moje ime otvaraš sve stanove koje sam pripravio gore. Sada razumiješ što znače stanovi, što znači kuća moga oca. Sada razumiješ. Tamo gdje ti je srce, tamo ti je dom. Sada razumiješ i taj zvuk kao om. Da to nema veze s religijama, vjerama, nacijama, narodnostima. Jer ja jesam. Je taj tko sve jest. U početku bijaše riječ. I riječ bijaše u Boga. I riječ bijaše Bog. Samo svjetlo koje je došlo među svoje, ali njegovi ga ne primiše, jer više su voljeli tamo. Sad znaš zašto si ti svjetlo u tami. Tako, lijepa moja Nadine, s potpisom Boga, na raskrižju života izaberi put koji si sama. I nema veze što si sama, jer nikad to nisi ni bila. Sve je privid,
Pa tako i to, koji trebaju otići, već ti rekoh, neka odu. A ti podaj odu svih oda, meni, sebi, toj jednoj vrijednoj koja jesi, a jesi. ...25. travnja 2025. Danas je petak. U nedjelju slavimo blagdan Božanskog milosrđa. I sve je točno kako treba biti. Sve je točno kako treba biti. Mirjam Nadin.